godinu. Čovjek mog života je Mika. Ja sam Mika Brožić, žena mog života Emilijana, koju najviše volim na svijetu. Svadba je 7. septembra. Ovo je naš kutak, ovdje trenutno boravimo. Inače, obožavamo ovu prostoriju, zato što smo se tu mi prvi put vidjeli. A leto ćemo dočekati u kući koju smo počeli da renoviramo. Naravno, ovdje ćemo boraviti zimi jer će nas uvijek posjećati ova prostorija na naše uspomene. Pa naša veza naravno da odudara od klasike. Naša i ljubav odudara od klasike jer je naša ljubav veća od klasične ljubavi. Ovo je pravo. I kad sam se razbojevao, ona mene prihvata da gleda. U tom gledanju ona je sve više zljubila mene. Sala Grand 3 u Požegi, ovdje blizu. Venčanicu biramo. Venčanica je najveći problem, zato što sam ja neodlučna i to mi je onako baš bitno. Jer ne planiram više da se udajem, naravno. Hoću obavezno, ako me zovnu dolazim. Dolazim. Čuvače dovodim u dvorište. Poznaju njega ljudi ovdje, ali ne znaju sa strane negdje, recimo u Požegi kad nas vide. Prvo viđenje nas je kao jao, ne smijem zbog novca, ali to nije tačno. Ali ovdje je normalno danas.